Hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, danas je tužna obljetnica smrti, ubojstva hrvatskog političkog emigranta Mire Barešića. Rođen je 10. rujna 1950. godine, a ubijen na današnji dan 31. srpnja 1991. godine. Nije ubijen od strane četnika JNA, neprijatelja Hrvatske države. Ubijen je s leđa, ubijen je od hrvatske UDBA koja ga je namamila u Hrvatsku, koja je organizirala nepostojeću akciju da mu pucaju u leđa. I oni su dan danas na slobodi, nitko nije odgovarao, nema istrage za ubojstvo Mire. Nema. Zapamtite još nešto. Deslav Turić, Frane Bokanović i Mile Pamđić, koji su ubijeni na isti dan. Ti isti koji su ga ubili. Ti isti su tvrdili da su oni zajedno bili s Mirom i da su četvorica poginuli. Ne. Ta trojica su ubijeni kilometrima dalje od Mire. Oni su ubijeni samo da se prikrije trak, tako da se kaže bila je akcija, upali su zasjedu, četvorica su ubijena. Ne, to nije istina. Oni nisu bili zajedno. A Mir je u leđa pucala hrvatska UDBA. Hrvatska UDBA. I oni dan danas imaju slobodu, nitko ih ne dira, a i zna se njihova imena i prezimena. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, pročitajte si knjigu od Marija Barešića i Vlade i gospodina Jukića, onda će vam biti sve jasno. Oni nisu napisali knjigu. Oni nisu napisali bilo je ovo, bilo je ovako. Oni su u knjigu stavili dokumente koje su našli nakon oslobađanja Knina. Oni imaju dokumente koje su stavili u knjigu gdje su oni koji su bili sa Mirom pisali svoje izvještaje. Kad to pročitate, te izvještaje iz Knina i ove izvještaje koje su naši pisali, onda vam je sve jasno. Onda vam je jasno tko je ubio Miru. Pozivam vas da pročitate tu knjigu. Ako nemate knjige, napišite mi u komentaru, pošaljite mi na moj mail hrvatski pravaši manki@gmail.com vaše ime i prezime, ja ću vam poslati kome da se javite i od koga i od Marija Barešića i Jukića kupite knjigu. UDBA, hrvatska UDBA je ubila Miru. Čak se sumlja da Miro nije sahranjen tamo gdje mu je spomenik na Mirogoju. Jer prvo su ga sahranili sa lažnim imenom na Miroševcu. Postoji sumlja da uopće tamo ga nema u grobu, tako da nikada se ne učini obdukcija i da nikada se ne sazna istina. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Miro Barešić je ubijen od hrvatske ruke
ubijen je s leđa metkom ubijen od hrvatske udbe koja danas vlada Hrvatskom, koja koalira sa SDSS-om Milorada Pupovca. Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Neka je vječna hvala i slava naše Miri Barišiću. Hrvatsku moramo osloboditi te udbe, od te udbe, od tih komunista, veliko Srba. Oni nas guše, oni nas gaze, oni nas pljačkaju, oni nas ubijaju. Oni tjeraju naše mlade srpske. Znači, moramo se osloboditi od njih. Moramo ih pobijediti na izborima. Jer drugi način ne možemo. Oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode, kao što sam rekao. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav. Za dom spremni, Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatu. I ja se odjavljam s našim pozdravom. Za domovinu spremni.